Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem ću vam pokazati kako možete i sami napraviti krpice od voska kao prirodnu zamjenu folijama za omatanje hrane, a koje će vam u kućanstvu služiti i za puno više od toga. Za krpice će nam trebati tekstilni materijal za kojeg je jedini uvjet da je potpuno pamučan i gustog tkanja, pa možete koristiti poderanu odjeću, krpe, bilo što udovoljava ovim uvjetima. Gaze i pelene dakle nisu dovoljno guste i svakako idite za tim da bude što tanji jer će tako biti podatniji. Materijal koji ćemo koristiti je naravno prije upotrebe potrebno oprati i osušiti i nakon toga izrezati u oblike koje ćemo koristiti kao krpice. Ako imate, možete radije koristiti cikcak škare jer je rub ljepši tako, ali naravno to nije bitno ako ih nemate. Krpice je najbolje rezati u barem dvije veličine, malo manje za pokrivanje posuda i malo veće za umotavanje hrane. Naravno da mogu biti kružnog oblika, ali ja sam se odlučila samo za kvadrate. Kad smo pripremili krpice, možemo krenuti s pripremom voska, koji je dakle osnova ove recepture i u nedostatku ostalih sastojaka može biti sam po sebi dovoljan, ali ja ću vas upoznati sa još dva sastojka koje ove krpice čine savršenim nadomjestkom originalnih prijanjujućih folija. To su jojobino ulje, koje je teksturom između ulja i voska i naš ovdje čarobni sastojak borova smola. I odmah da vas preduhitrim, prije nego što pomislite odakle ćete za Boga nabaviti smolu, pa u prvom parku gdje ima borova sasvim sigurno ćete pronaći i smolu koja izlazi iz svake porezotine debla. U mom obližnjem parku su na moju sreću netom podrezivali grane, pa je smole bilo na pretek. Potrebno ju je samo sastrugati, pazeći da bude što čišća. Nema veze ni ako se je već sasušila, jer ćemo je inako rastapati, a ona se jednako rastapa u kojem god obliku bila. Prikupljenu smolu prvo očistimo od većih nečistoća, čisto da nam fizički ne smetaju pri radu. Pritom koristite drvene štapiće koje ćete moći baciti jer svi znate kako je smolu zeznuto skinuti sa stvari. Vosak je najbolje rastapati na pari, pa ću prvo pristaviti vodu da zakuha, a samo rastapanje zaista ide vrlo brzo jer vosak ima nisko talište. Ja ću ovdje za vas napraviti mali eksperiment radi usporedbe učinka kad se krpice rade samo sa voskom u kombinaciji sa jojobinim uljem i sa sva tri navedena sastojka, pa sam za prvu krpicu otopila samo vosak. Dok se vosak otapa, potrebno je pripremiti što nam još treba za izradu krpica. To je aluminijska folija na kojoj ćemo mazati krpice i masni papir kojim ćemo ih prekriti jer ćemo ih nakon toga još dodatno rastapati glačalom. Počinjem dakle s prvom krpicom koju ću impregnirati samo sa voskom. Položit ću je na aluminijsku foliju. Kistom vrlo jednostavno rastopljenim voskom premazati krpicu, ne mora biti savršeno premazana jer taj će zadatak dalje učiniti glačalo, pa ćemo je nakon mazanja prekriti masnim papirom, pazeći naravno da je cijelu prekrijemo i dobro izglačati kako bi se vosak upio u sve pore krpice. I nećete vjerovati, to je to, krpica je gotova. Nakon uklanjanja masnog papira, krpicu još samo treba odlijepiti od folije. U ovoj fazi je još topla, pa ju je samo potrebno malo razmahati da se ohladi i krpica je spremna za upotrebu. Možete je gnječiti, gužvati, ispravljati, što god hoćete, njoj neće ništa biti, ali da vidimo može li nam biti još mekša i podatnija. I zato nastavljam s eksperimentom, pa u rastopljeni vosak za sljedeću krpicu dodajem još i jojobino ulje. Kao što sam rekla, jojobino ulje je ulje, ali za razliku od ostalih uobičajenih ima voskastu teksturu i zato je divno za njegu kože i kose jer bolje zadržava vlagu i sva svoja divna svojstva. Evo čisto da znate za što možete iskoristiti ostatak ako ga kupite samo zbog ovih krpice. Samo sam malo dolila u rastopljeni vosak i promiješala. Dalje sam ponovila postupak kao s prvom krpicom, a dodana vrijednost koju je trebalo donijeti jojobino ulje je da dodatno omekša krpicu u odnosu na to kad se koristi samo vosak i učini je podatnijom i ljepljivijom upravo zbog te svoje uljane komponente.
Taj učinak je odmah vidljiv, što možemo vidjeti po načinu kako se gužva, a da li je i ljepljivija ćemo vidjeti u testu na zdjelicama nakon što ih napravim sve, i zato odmah krećemo na treću recepturu koja pored ova dva sastojka uključuje još i smolu. Ona je ovdje naš čarobni sastojak jer upravo ona bi našim krpicama trebala dati onu ljepljivost zbog koje će prijanjati na posude, što je najbitnije što želimo od pokrivala. Ja ću sve svoje preostale krpice napraviti sa tom smjesom, pa sam napravila dovoljno za sve preostale. Možda će vam se dogoditi da na krpici ostane malo više voska, što vidimo po ovim malo sjajnijim dijelovima na krpici, a taj višak lako otklonimo tako da ga preko nje izvlačamo suhu krpicu koja će pokupiti višak. Ista je stvar i s viškovima voska na foliji, papiru ili čak ako vam pobjegne i na pult. Igrajte se, a najbitnije je da svaka krpica u potpunosti bude impregnirana voskom, a ako niste sigurni, bolje da ima viškova nego da je suha. Također, preostale mrvice nečistoća i smole koje vam ostanu na krpicama se vrlo lako mogu otkloniti noktom, ali ne morate se ni tu previše truditi jer će one ionako otpasti pri korištenju krpice. Vosak koji se polijepio po pultu lako možete počistiti, tako da lagano glačalom prelazite preko papirnatog ubrusa na zaprljanim mjestima dok se ne upije, a s istim papirom pobrišite i ruke kao i kist i posudu u kojoj ste topili vosak dok se u potpunosti ne upije. Dalje je možete najnormalnije prati deterđentom. Ovo su sve moje krpice koje sam napravila, a sad idemo testirati kako prijanjaju. Prva je samo s voskom, druga vosak i jojobino ulje, a treća sa dodanom smolom. Kao što možemo vidjeti, krpica od samog voska se prilagodi posudi, ali se ne zaljepi za nju, pa se lako može odignuti. Krpica od voska i jojobinog ulja se ipak može zalijepiti za posudu, ali se isto tako kasnije lagano i odljepi, a tek krpica sa dodanom smolom se u potpunosti prilagodi posudi, zaljepi se za nju i kasnije tako i ostane. A kao što možete vidjeti, ta smola ne ostaje na rukama ako ste se možda dozapitali. Problem neprijanjanja krpica samo s voskom se doduše može lako riješiti tako da se lagano priveže, tako da opet dobijemo isti učinak ako ne budete mogli nabaviti ostale sastojke. Još nam je samo preostalo vidjeti kako ih sve možete koristiti. U principu isto kao što bi koristili i plastičnu i aluminijsku foliju, prvenstveno za pokrivanje zdjelice u kojoj čuvate hranu, s tom razlikom što se na primjer aluminijska folija ako dodiruje hranu pod utjecajem kiseline rastopi, a znamo da je aluminij štetan za organizam. Ovdje nemamo tu brigu jer su svi sastojci u krpici potpuno prirodni i time za nas potpuno neškodljivi. Tako krpicama možete slobodno zamatati povrće, a osobito je dobra za sireve jer iako načelno spriječava prodor zraka, krpica ipak u malom dijelu diše i stoga se neće stvarati pljesan kao u slučaju kad je zrak potpuno onemogućen, što je slučaj s folijom ili kad je u plastičnoj posudici s poklopcem. Krpicama možete zapravo zamatati svu sirovu hranu izuzev mesa. Odlično nam dođe za zamatanje ljepljive hrane jer zbog svoje voštane teksture onemogućava ljepljenje. Još kad je zavežete s konopčićem može biti fantastičan poklon jer primatelju poklanjate krpicu i njen sadržaj. Ove krpice nam također mogu poslužiti za jednostavno presipavanje rasutih sadržaja u staklenke, samo je uzmete, zarolate u tuljak kojeg možete prilagoditi svakoj staklenoj posudi pojedinačno, a isto bi se moglo napraviti i s tekućinama jer su krpice vodonepropusne, čak bi mogle poslužiti i kao slamke kad bi ih vrlo usko namotali. Osobito bih ih preporučila za omotavanje sendviča jer ne samo da će mu održati svježinu, nego će biti i odlična za pridržavanje sendviča pri jelu jer se lako prilagođava i možete je malo raširiti da zadržava sadržaj koji će ispadati. Kad se zaprlja, održavanje je vrlo jednostavno, potrebno je samo deterđentom i spužvicom oprati u isključivo hladnoj ili mlakoj vodi, naravno jer bi je topla rastopila, a nakon otprilike godinu dana korištenja bi mogli primijetiti da se malo pohabala, u kojem slučaju je samo ponovo prođete glačelom i to je to, gotovo pa su vječne. Ja se nadam da sam vas zainteresirala za ovaj jedan mali korak ka očuvanju naše drage prirode, a i vlastitog zdravlja. Hvala vam što ste ostali do kraja videa.
Javite mi se s vašim dojmovima i hvala vam što se javljate. A ja vas do sljedećeg videa puno pozdravljam. Bog!